Evo sada baš Wagner kod lopte. Wagner prošao je Bandića, Bandić ga je zahvatio i da vidimo, to će biti jedan esterac i žuti karton za Bandića. Prepoznatljiv dok je nastupao u hrvatskom prvenstvu kao igrač koji rijetko ili nikako ne promašuje esterce, mada kada je se vratio BH nogomet, bilo je to neke utakmica u kojima nije bio precizan s bijele točke. Da vidimo će li sada biti precizan Krstanović. Oči oči sa Krešimirom Bandićem, Krstanović i pogađa. Pogađa Krstanović, široki brijeg od 34. minute, vodi rezultatom 1-0.